Poštovani posjetitelji, građanski nogometni klub Dinamo ima potrebu i ovom prigodom iskazati punu podršku naporima koje UEFA i Hrvatski nogometni savez poduzimaju u suzbijanju svih oblika nasilja i razne nacionalne, vjerske i druge diskriminacije. Dinamo ima nultu stopu tolerancije prema svakom protupravnom ponašanju kojim bi bila ugrožena sigurnost gledatelja i sudionika ove sportske priredbe. Dinamo će putem svoje redarske službe spriječiti svakog tko bi kršeći Zakon o sprječavanju nereda na športskim natjecanjima ugrozio nesmetano odvijanje ove utakmice. Ovlašteni smo svakog pojedinca koji bi se na opisani način protupravno ponašao udaljiti sa stadiona. Gledatelji, u 27. minuti utakmice Dinamo je izjednačio. Dinamo Hajduk 1-1. Pogledaj za modre, postigao igrač s brojem 2. El Arabi Ilal Sudani.
postigao je igrač s brojem 90, Duje